Poštovani, srećom pozdrav i dobro nam došli u mozaičnu emisiju kanala RiPlanet3. Kao što ste primijetili, od ovog tjedna ponovno smo u ovom terminu u 17 sati, tako ćete nas moći pratiti i dalje, osim dakle ponedjeljka kada imamo emisiju Tribine. Danas je četvrtak, vrijeme za županijske teme, a nakon toga imat ćemo i gošće u studiju, govorit ćemo o danu ružičastih vrpci. Za početak vodimo vas u Gorski kotar. Jeste li kada bili u Brodu na Kupi? Ako niste, onda još jedan razlog zašto bi tamo trebali otići vidjet ćete u idućem prilogu. Kaštel Zrinskih u Brodu na Kupi predstavio je nove sadržaje koji na zanimljiv način sjedinjuju prirodu i kulturu. Uređen je jedan od 8 interpretacijskih centara kulturno-turističke rute putovima Frankopana, ali i izložen novi stalni postav Divljina s pogledom na more. U prizemlju kaštela, u njegovom najočuvanijem dijelu, upravo je ovaj interpretacijski centar koji se bavi povijesnom i kulturnom baštinom samog kaštela, a tu počinje i naš stalni postav koji zapravo kroz kaštel Zrinskih od njegovog prizemlja do vrha opisuje prirodnu baštinu Gorskog kotara. Ovaj je centar jedan od 8 uređenih interpretacijskih centara u sklopu projekta Kulturno-turistička ruta putovima Frankopana, vrijednog 64 milijuna kuna, od čega je 43,7 milijuna bespovratnih sredstava Europske unije. Kaštel Zrinskih ovdje u Brodu na Kupi je izniman spoj kulturno-povijesne baštine i prirodne baštine Gorskog kotara i cijele Primorsko-goranske županije. Projekt vrijedan 15 milijuna kuna, od čega 9 u objekt, a 6 u postav, evropska priča, svjetska priča, na ponos naših gorana. Stalni postav opisuje prirodnu baštinu od rijeke Kupe u prizemlju, pa kroz katove do najviše planine i na kraju na nebo. Prezentirane su biljne zajednice, životinjske vrste, minerali, stijene, fosili. Možete iskusiti kako je to provlačiti se kroz rudnik, ući u hladnu poniku visokog krša, osjetiti kako se naglo mijenja vrijeme u našim planinama i na kraju u oblaku pogledati privremenu izložbu koju smo sada postavili, a čije ime je Između mora i gorja. Uređenje stalnog postava i njegovu prilagodbu uz Primorsko-goransku županiju financijski su potpomogli i Europska unija, Ministarstvo kulture Republike Hrvatske i grad Delnice. Dakle, Divljina s pogledom na more, nešto novo što možete vidjeti u dakle, Brodu na Kupi, a više o samom postavu i nešto više detalja kako je on nastao, čućete dakle, od naše gošće. S nama je Željka Modrić-Surina, ravnateljica Prirodoslovnog muzeja Rijeka. Sve ću vam pozdrav, dobro nam došli. Jeste li zadovoljni kako je sve to na kraju izašlo? Je li to ono što ste imali namjeru pokazati? Uvijek znamo da kad nešto je gotovo, možda smo mogli još ovako ili onako, kako je vaše mišljenje? Pa, kao i svaki stalni postav, za razliku od toga kako njegovo ime zvuči, nijedan stalni postav u muzejima i muzejskoj struci zapravo nije stalan. On se uvijek mijenja, uvijek se nadopunjuje, uvijek vidimo nešto novo što bi još mogli dodati, naiđemo na neki novi eksponat koji treba izložiti, tako da ti stalni postavi pomalo se ipak mijenjaju, tako će se vjerojatno i ovaj naš najnoviji. Divljina s pogledom na more je zapravo jedan jako divlji postav. Bilo nam ga je dosta izazovno pripremati. Autori stalnog postava su kolega Bošćan Surina, kolegica Nadja Donato-Pejnović i ja, dakle dvoje biologa i jedan geolog. I zajedno smo pokušali od prizemlja kaštela do njegovog vrha ispuniti ga sadržajima koji će prikazati vrlo različite aspekte prirode u Gorskom kotaru. Od naravno onih vrsta koje su tamo prisutne, od zanimljivih vrsta, značajnih vrsta, rijetkih, ljekovih, tih jestivih, znači na sve načine nekako obraditi tu pojavu života u Gorskom kotaru, ali isto tako i stijene, minerale, krš, taj oblik, reljef koji uzrokuje zapravo to bogatstvo vrstama u Gorskom kotaru, ali i elemente tog suživota čovjeka i prirode koji je tradicionalan, koji je tisućama i tisućama godina prisutan u Gorskom kotaru i koji je zapravo doveo do ovakvog bogatstva koje imamo danas. Tako da smo pokušali još od 2014. radimo na tom postavu, kada smo preuzeli upravljanje kaštelom Zrinskih i od onda smo zapravo radili i na idejnom rješenju, na drugim rješenjima, na načinu kako da dođemo do financijskih
financiranja za sve ovo. Stvarno smo se kao cijeli tim muzeja, svi djelatnici naši i stvarno ogroman tim vanjskih stručnjaka smo se namučili, puno uložili truda, znanja, volje, puno dobre volje, puno energije. A sada smo zadovoljni, zapravo taj postav je evo, otvoren za posjetitelje, do sada ga je vidjelo već oko 2500 ljudi. Ono što nas najviše veseli je da je ljudima zanimljivo, da im se sviđa, da provedu dosta vremena u tom postavu, da izađu van sa nekakvim novim iskustvima koja do sad nisu mogle imati, pogotovo na području Gorskog kotara nam je to drago da možemo pridonijeti turističkoj ponudi isto tako. I zapravo smo zadovoljni, još je puno posla ispred nas, još je puno toga što ćemo nadopunjavati. Mislim da će posjetitelji imati svako toliko priliku nešto još novo unutra vidjeti i doživjeti. Čime se vodite u stvari kad evo, zamislite što bi se trebalo prikazati, što se obuhvatiti, na koji način prezentirati? Svjesni smo toga da s vremenom, znači ako se neki projekat napravi od 2014. do 2021. jako puno toga se mijenja u načinu percepcije izložbenih postava posjetitelja, ali vjerojatno i struke. Dakle, čime ste se onda nekako vodili? Pa kad radite stalni postav ili izložbu, prvo krenemo od glavne poruke koju želimo prenijeti posjetiteljima, onda iz toga izradimo plan interpretacije. Znači što je ono što želimo prenijeti posjetiteljima po temama pojedinim, pod temama i onda vidimo što imamo u zbirkama, što može pridonijeti toj interpretaciji, na koji način ćemo te teme prenijeti. Da li će to biti kroz muzejske predmete, autentične, da li možda kroz nekakve modele uvećane, da li kroz tekstualne dijelove, da li kroz digitalne medije. Znači moramo razmišljati da ta priča teče od početka do kraja, da je posjetitelju uvijek kad izađe van iz stalnog postava nekakva glavna misao ostala zabilježena u njemu, da ju je osjetio na različite načine. Kada planirate interpretaciju, onda razmišljate što želite da taj posjetitelj osjeti, što želite da vidi, što želite da nauči, što želite da odnese sa sobom i možda kako da promijenite eventualno njegovo ponašanje. Znači, to su sve ti aspekti kako promatrate posjetiteljima, koliko da mu bude ugodno, kad da mu bude ugodno, da li da mu možda u nekom dijelu bude neugodno, hladno, strašno, to smo mi recimo pokušali u našoj hladnoj ponikvi. To su sve, pokušate se zapravo poigrati sa scenografijom na način da posjetitelju stvorite jedno zanimljivo iskustvo koje ga neće previše opteretiti, neće mu biti naporno, bit će mu ugodno, a svako toliko ipak da može neke sadržaje upiti pasivno samim time što je prisutan u tom prostoru, da nije sve naporno, ne mora sve čitati, ne mora se truditi, a opet ako ga zanima, da ima mogućnost saznati više o svemu tome. I svakako izložiti autentične predmete iz naših zbirki, jer to je muzejski postav koji se u toj interpretaciji, znači, prije svega bazira na autentičnim muzejskim predmetima. Vjerujem da posjetitelji mogu sami prolaziti postavom, no imate li možda i stručna vođenja gdje bi ipak osoba koja je tamo mogla im možda i neki detalj više ispričati? Naravno, s obzirom da je Kaštel Zrinskih prostorno dovoljno velik, pa uz poštivanje svih epidemioloških mjera, tamo možemo osigurati stručno vodstvo za grupe, tako da posjet je moguć za 20 posjetitelja odjednom, pa ukoliko je posjetitelja više potrebno ih je podijeliti u više grupa, ali možemo osigurati stručno vodstvo, to već i radimo. Puno je, različito je običaj Kaštel kad prolazite kao sam pojedinačni posjetitelj, a drugačije je kada prolazite sa stručnim vodstvom. Onda mene to nekako i draže. Pa, različito je. Ljudi nekad vole ići sami, pa sami istraživati, uzeti ono što je njima zanimljivo, osjetiti to, dati više pažnje tome, a neki se vole prepustiti da im vi ispričate priču koju želite dati. Jedno i drugo je nama jako zanimljivo. Tako da mislim da jedni i drugi mogu uživati. Evo, imamo prilike vidjeti još kadrova iz muzeja, dakle vašeg postava. Imali ste na početku dakle, i mogućnost dakle, vaših otvorenih vrata kada su besplatno mogli posjetitelji doći. Je li to i privuklo veći broj njih da dođe? Pa mislim da je. Prije svega željeli smo, iako još nije bilo sasvim sve gotovo, omogućiti posjetiteljima Gorskog kotara i stanovnicima Gorskog kotara da baš preko ljeta, kada svi imamo više vremena, nekako smo svi opušteniji, možemo pogledati što se to novo nalazi u Kaštelu Zrinskih. I već preko ljeta je bilo gotovo 2000 posjetitelja u 8. mjesecu dok su bili dani otvorenih vrata. A sada evo u rujnu, kako je počele su naše sve poslovne obveze, počela je nastava, ali i dalje je posjećenost dosta velika,
500 posjetitelja je bilo sada u rujnu, s čime smo zapravo jako, jako zadovoljni, jer ipak je tu i epidemija, puno je manje turističkih grupa, puno je manje školskih grupa, a opet posjećenost je dosta dobra. Ono što nas još više veseli od samih brojki je to da su posjetitelji zadovoljni onim što vide, da im je zanimljivo, da provode puno više vremena sada u postavu nego što su provodili prije, da postavljaju pitanja, da žele dati svoje mišljenje, neki vide i na neki drugi način što se tu trebalo napraviti, imaju neke prijedloge za nas. To nam je sve stvarno jako dobro iskustvo. Što su rekli ovo kad kažete da su imali prijedloge, kakvi su oni bili? Pa recimo, voljeli bi vidjeti više drva, međutim nama je drvo eksponat. Drvo je dakle dio biljno tkivo i mi smo ga izložili kao najvrijedniji eksponat u drugim muzejima. Kako ćete u drugim muzejima vidjeti krune izložene ili nekakva umjetnička djela, to je kod nas drvo. Tako da je kod nas drvo u vitrini iza ograđeno prozirnom plastikom, tako da bude sigurno. To je recimo nekim posjetiteljima našim bilo neobično i to su željeli ispitati. Znaju pitati kada će nam doći zmija, jer imamo predviđen terari i nadamo se da ćemo na proljeće moći donijeti jednog ili dva čak živa poskoka. Tako da na svakom katu imamo i nekakav element žive liševe, žive mahovine, imamo direktan prijenos iz gnjezdilice za ptice koja je na samom kaštelu smještena i tako da isto nadamo se da će doći uskoro iz naša zmijica. No, kad već spominjete zmije će biti tema izložbe. Dakle, jedan dio samog postava je namijenjen upravo da bi se stalno mijenjao. Tako je. U kaštelu Zrinskih na najgornjem katu, znači u oblaku, jer je cijeli postav koncipiran kao da idete od podzemlja Krškog, rijeke Kupe, pa kroz šumske zajednice, planinu iznad šuma i na kraju dođete u oblak, u nebo. E tamo na nebu onda izlažemo različite sadržaje. Trenutno je tamo izložba između mora i gorja koja je nastala u sklopu jednog europskog projekta. A nakon nje ćemo pripremiti izložbu o onim vrstama zmija koje možemo upoznati u Gorskom kotaru, tamo ih možemo sresti, a osim toga i o tome kakve su zmije zanimljivi organizmi, koje sve prilagodbe imaju, kako to njihovo tijelo funkcionira, kakva osjetila imaju. Stvarno su jako, jako zanimljive i impresivne te njihove prilagodbe i to želimo približiti posjetiteljima. Ono čega se bojimo je najbolje upoznati što više kako bi evo, nekako možda i ublažili taj strah, ali zanimljivo biti i upoznati te zmije i otrovnice i neotrovnice kako kada ih negdje sretnemo ipak znamo ih prepoznati kako ne bi bilo nekakvih nezgodnih situacija. Kada govorimo o izložbi, kada se ona može u koje vrijeme pogledati, odnosno kolika je ulaznica? Kaštel Zrinskih je otvoren svakim danom osim ponedjeljka, radnim danima od 9 do 19, subotom i nedjeljom od 10 do 18. Za stručno vodstvo je potrebna najava, sve ostalo je slobodno doći. Ograničenja su vezana za preporuke epidemiologa, to je taj broj od 20 posjetitelja, a cijena ulaznice je jednaka kao i cijena ulaznice u Rijeci, znači puna cijena je 20 kuna, snižena, to je za studente, umirovljenike, obitelji, grupne posjete i neke druge još kategorije je 10 kuna. No, Prirodoslovni muzej Rijeka ima dakle i svoj prostor u Rijeci, ali nekako i na Ribarnici. Pa evo nekako, stvarno nam je drago da smo se u sklopu festivala Filmare vratili svojom izložbom u prostor Riječke ribarnice, prostor koji je impresivan po toliko mnogo svojih značajki. A nama je ovdje zanimljivo uvijek izlagati jer naše izložbe govore o bioraznolikosti mora, o krhkoj ravnoteži u moru, o životu u moru i onda to izlažemo iznad ribarnice gdje se zapravo može i vidjeti to svo bogatstvo našeg mora, ali zapravo tu naglašavamo tu važnost osviještenog pristupa korištenju morskih resursa, održivom korištenju tih morskih resursa. Tako stvarno je zanimljivo iznad tih stolova na kojima je izložen ulov govoriti o važnosti očuvanja mora. To zapravo ide jedno s drugim i treba na dobar način upravljati morskim resursima. Jasno da ih treba i koristiti, ali treba i paziti da nam ostane sačuvano more u najboljem njegovom smislu. Tako da sad je otvorena izložba kolegice Milvane Arko-Pjevac. To je izložba podmorske fotografije fotografa Marinka Babića gdje su predstavljene značajne vrste morskih mekušaca. Znamo da imamo one dane kada se riba ne smije, recimo, plava loviti. Željelo se, dakle, ipak zaštititi taj riblji fond. Ima li to rezultata? Znate li možda te neke podatke?
Pa mislim da je još rano govoriti o tim. Još onda morati neko vrijeme biti takav režim. Divlje svinje su izložene, odnosno može se nešto o njima naučiti u muzeju u ovom postavu, dakle divljina s pogledom na more u Brodu na Kupi u Kaštelu Zrinskih. Mnogi imaju probleme i na našem području s njima, ne samo na području Gorskog kotara gdje mi možda nekako prirodnije stanište, nego već dolaze i ova naseljena područja. Pa evo, mi kao biolozi možda ne bismo rekli da mnogi imaju uvijek samo probleme, mnogi imaju mogućnost susreta sa divljim svinjama. Zanimljivo je za divlje svinje, iako su one sisavci, i to dosta veliki sisavci, da imaju dosta brz ciklus razmnožavanja. Odnosno, divlje svinje mogu unutar jedne godine, zapravo uobičajeno je, da imaju čak i dva legla, koja mogu biti prilično brojna legla. I zapravo one vrlo brzo reagiraju na sve promjene u okolišu. Tako da kad je godina dobra, kada ima puno hrane za njih, kada ima puno prostora, kada su one neometane, jako će dobro se razmnožavati i njihova brojnost dosta brzo raste. I to je ono zašto mi njih često možemo vidjeti i susreti, jer jednostavno čovjek više ne koristi prostor na način na koji ga je prije koristio. Nije toliko intenzivno prisutan, ne koristi ga na tradicionalan način, nego na sasvim drugi. Tako da divlje svinje kao i neke druge životinje imaju prilike još se više razmnožavati i osim toga ljudi zadiru sve više u one prostore u kojima ih prije nije bilo, tako da dolazi do češćih susreta između različitih vrsta životinja, tako i divljih svinja i ljudi. Međutim, sa puno više zapravo dobre volje, sa više znanja, sa jednostavno više razumijevanja jedni za druge, možemo riješiti te situacije bez puno problema za naše stanovnike jedne i druge. Rade probleme u vrtovima, odnosno unište ono što možda bi mi željeli jesti, nađu hranu i tamo se malo i zadržavaju dulje. No jesu li opasne za ljude, odnosno što ako ih negdje i sretnemo? Znamo da je upravo na području općine Kostrena bilo takvih nekih susreta. Pa, susreta sa divnim svinjama ima često. One mogu biti potencijalno opasne za ljude u smislu kada biste pogotovo krmaču sa mladima iznenadili potpuno, stjerali u kut, ali kao i svaka druga životinja, one nemaju namjeru napasti čovjeka, one ne žele trošiti svoju energiju na nas, mi nismo njihov plijen, njihova hrana, ne žele se divlje svinje nama hraniti. Jedino u slučaju nekakvog potpunog straha za sebe ili za svoje mlade, divlja svinja će kao i neke druge životinje reagirati tako da se brani. Ali onda uz više opreza, uz nekakvu najavu svog kretanja, malo više obzira prema svima, mislim da možemo svi zajedno lijepo riješiti sve te probleme, barem većinu njih. Ja predlažem onda da napravite jednu tematsku večer vezanu za divlje svinje, kako bi nešto više o njima doznali, o načinu njihova života i razmnožavanja, pa možda ih budemo ishvatili i ubiti ono što ste rekli, mi ulazimo u njihovo područje, a ne oni u naš, iako se to sada tako čini. Hvala za ovaj dio, jesmo li što god važno izostavili, a bitno je? Pa mislim da svi koji dođu u Kaštel Zrinskih ili posjete naše izložbe i naš muzej ovdje u Rijeci mogu saznati sve ono što smo mi izostavile, a puno je toga sada za sve proći. I nije baš ni dobro sve otkriti u našem studiju, jer onda ne bi bilo interesantno doći tamo. Hvala na dolasku. A mi ćemo ovu priču o divljim svinjama nekako i nastaviti. Naime, upravo u općini Kostrena ove nedjelje se planira izgon, dakle, divljih svinja od Župnice do Urinja. Pa eto, nadamo se da će barem na neki način ili barem na neko vrijeme biti malo mira za vas koji imate problema sa divljim svinjama. A divlje svinje spominjale su se i jučer na županijskoj skupštini, pa ćemo upravo sada pogledati i što je tamo rečeno. Problem divljih svinja eskalira u Riječkom prstenu. Samo je u Kostreni njih stotinjak koje svakodnevno devastiraju imovinu. Spuštaju se do prometnica, ugrožavaju ljude i promet. Moramo zaštititi i zdravlje i sigurnost naših stanovnika. Kuda idu divlje svinje? Pitao je HDZ-ov vijećnik Vrkić. Ja stvarno ne znam kuda idu divlje svinje, ali ono što znam je da je obaveza jedinica lokalne samouprave donese određene programe. Županija tu nažalost nije nadležna, a ono što ministarstvo bi trebalo, što smo mi tražili za otoke sve vremeno, dozvoliti nelovne metode. Međutim, oni to ne žele dozvoliti, tako da je ostalo samo na lovačkim društvima koja ne smiju pucati u naseljenim mjestima. Samo je na otoku Krku od 1. siječnja 2019. do kolovoza ove godine odstrijeljeno 2316 divljih svinja i 46 čagljeva. Na zahtjev i molbu lovačkog društva Orebica angažiran je jedan vanjski stručnjak
koji dolazi na Krk već par puta i sad ćemo imati konačne rezultate gdje on po noću mapira kretanje čagljeva i pomaže lovcima u njihovom odstrelu. Riječina se godinama zanemaruje, kazala je vijećnica Lekan Štiglić. Betoniranjem se uništavaju virovi, što pak uništava floru i faunu, a tu je i problem razbacanih betonsko-azbetskih cijevi duž vodotoka koje se tamo nalaze još od 2008. godine. Da li će se poduzeti radnje da se utvrdi i sankcionira odgovorna osoba, odnosno krivac za taj u najmanju ruku nemar? Upravo ove dane je dogovoren sastanak sa Hrvatskim vodama i onda će se poduzeti dalje aktivnosti u pravcu rješavanja ovih problema. U pogledu ove vaše konkretnog upita za ove cijevi, nemam informaciju pa ću to zatražiti i ispitati i obavijestiti vas. I rezultati državne mature našli su se na dnevnom redu aktualnog sata. Gimnazijalci kojima je državna matura obavezna, oni su u samom vrhu državnog prosjeka, izjednačeni su sa državnim prosjekom, a učenicima strukovnih škola kojima nije državna matura obavezna, koji ju polažu zato da bi išli na fakultete, odnosno visoka učilišta, njihov rezultat je 2% viši od državnog prosjeka. Na velike gužve koje se u ljetnim mjesecima stvaraju na otoku Krku upozorio je i tražio rješenje vijećnik Davor Štimac. Trebalo bi li vozila usmjeravati prema Križišću barem dio, a ne ovako da se precijeca ta traka. Po mom saznanju postoji projekt koji predviđa kružni tok u nivoima, tako da bi se onda taj promet u cijelosti razdvojio i niko nikog ne bi čekao. Četvrta sjednica Županijske skupštine započela je izborom potpredsjednika Županijske skupštine. 34 glasa za i 6 suzdržanih. Bilo je i više nego dovoljno da to postane dugogodišnji županijski vijećnik SDP-ov Željko Lambaša. Usvojen je i prijedlog polugodišnjeg izvještaja o izvršenju proračuna Primorsko-goranske županije za 2021. godinu, kojeg je obrazložio resorni pročelnik Krešimir Parat. Možemo vidjeti da su nam prihodi u prvoj polovici ove godine u odnosu na isto razdoblje prošle godine veći za 17,7%, što je jako dobro. Dakle, nekih 105 milijuna kuna smo naplatili više nego što je naplaćeno prvih 6 mjeseci prošle godine. Rashodi i izdaci su u odnosu na isto razdoblje prošle godine ostvareni 5,6% više. Dakle, dosta manje nego prihodi. I stvari, ovdje govorimo o dvije skupine rashoda, najviše rashodi za zaposlene i materijalni rashodi. Rashodi za zaposlene porasli su u odnosu na prethodnu godinu 308,3 milijuna kuna. No, čule su se i kritike. Čini se na prvi pogled da su ti prihodi dobri, značajno veći od rashoda, no ono što mene brine je da svi ovi upravni odjeli koji se bave razvojem su svi na realizaciji negdje oko polovice ili ispod polovice, što mislim da nikako nije dobro. I ovu su točku vijećnici podržali. 30 za. Tko je protiv? Tko je suzdržan? 3 suzdržana. Zaključujem da je prijedlog prošao. Sutra od 1. listopada učenici osnovnih i srednjih škola mogu putovati besplatno vlakom Hrvatskih željeznica. Prijevoza, dakle, naravno. Ono što morate znati da će ovih prvih mjesec dana to moći bez ikakvih potvrda. Međutim, nekako informaciju koju imam je da će možda ipak u studenom trebati napraviti određene iskaznice, no i dalje će, dakle, cijelu godinu imati besplatan prijevoz. Prilika je to, dakle, da putujete zajedno kao obitelj, plaćate, dakle, vi roditelji, a djeca vam mogu besplatno putovati. Prilika je možda i vlakom otići negdje u Gorski Kotar, primjerice, recimo, može, ne znam, nisam provjerila, moram biti iskrena, možete li vlakom doći do Mrkoplja, ali do Delnica, Fužina, to sigurno možete. Pa eto, prilike. U Mrkoplju je otvoren jedan lijepi sportski teren, možda upravo i tamo možete provesti svoje vrijeme. U Mrkoplju je svečano otvorena nova atletska staza, koja je druga po veličini u Primorsko-goranskoj županiji.
Ova atletska staza je najbolja koju sam ikad vidio. Meni je odlična, meni je baš velika i lijepa. Uz atletsku stazu tu je igralište za mali nogomet, rukomet, košarku, tenis, skok u dalji vis, te sprave za vježbanje. Ona će u značajnoj mjeri pridonijeti razvoju sporta u Gorskom Kotaru, popunjavanju turističkih kapaciteta. I po meni ono što će biti najvredniji dio te priče je odmakati djece od tipkovnica, mobitela, kompjutera, laptopa, da provode što više vremena na otvornom zraku družeći se. Atletska staza je i dodatni sadržaj koji će privući turiste. Naravno, za turiste cijelo ovo sportsko borilište sa atletskom stazom biti će otvorenog tipa, svi su dobrodošli. Uz nekakvu najavu, ako budu veće grupe u pitanju, naravno korištenje će biti besplatno za sve. Vrijednost projekta iznosi 4,3 milijuna kuna, od čega je Primorsko-goranska županija sufinancirala više od polovine potrebnog iznosa. Primorsko-goranska županija nastavlja s ulaganjima u sportsku infrastrukturu Gorskog Kotara, ovdje u Mrkoplju, atletska staza, prije toga i nordijski centar i naravno Čelimbaša. Tako da ukupna vrijednost naših ulaganja u ovih zadnjih 2-3 godine je oko 5 milijuna kuna ovdje u Mrkoplju. Cilj je da Mrkopalj bude centar bazičnih priprema sportaša. I zato je ovaj objekat od tolikog značenja za nas, da naši sportaši u vrijeme kad trebaju upravo razviti formu, kad trebaju razviti rezultat, da mogu se maknuti iz one vrućine, iz svega i da dođu u primjerene uvjete. A i drugo, Mrkopalj kao Mrkopalj sa ovim ambijentom, sa ovim svim, bit će jako interesantan i našim mladim sportašima. Atletska staza sa dodatnim sadržajima doprinijeće i kvalitetnijoj nastavi tjelesnog odgoja u osnovnoj školi u Mrkoplju, rekreaciji građana te stvaranju preduvjeta za osnivanje sportskih udruga. Oči vam šalju signale da su iziritirane. Pomozite im Bizol S Allergy kapima prirodnog podrijetla, koje trenutno ublažuju simptome alergija, štite oko te imaju praktičnu primjenu. Bizol S. Vjerujte svojim očima. Ima jedna zemlja gdje ljudi daju sve od sebe. Zemlja gdje priroda pokazuje svu svoju raskoš. Puna različitosti, prkosna, divlja, svoja. Ima jedna sreća. Ona čeka da ju upoznaš. Istraži ruralnu Hrvatsku. Doživi domaće. Zemlja čekati. All reproductive efforts fail for both men and women. I'm so pleased that you're here with us now. Ovo je naša jedina nada. It's imperative now that we bring our people. Are they coming? Kolonija od 23.9. u Sinestaru. Đorđa, ne zanima odakle dolaziš, već kamo želiš ići. Preuzmi aplikaciju i 100% digitalno uz svega nekoliko klikova otvori račun i postani dio najosobnije platforme za digitalno bankarstvo Erste Banke. To zvuči sjajno, zato što i je. Đorđ, inovacija Erste Banke.
Dana ružičaste vrpce 1. i 2. listopada Udruga žena operiranih dojki Nada Rijeka obilježit će nizom aktivnosti. Dakle, 1. odnosno sutra od 9 do 18 sati imat će štand na Korzu, a u subotu od 9 do 14 sati. Naše današnje gošće upravo će nam nešto i više reći, jer sama akcija neće biti isključivo u Rijeci, već i diljem naše županije. S nama su Katica Vukas i Inka Miškulin iz Udruge Nada. Srdačan pozdrav i dobro nam došli. Hvala. Prilika je ipak, kad su ovakvi datumi, posvetiti nešto više vremena i reći evo o ovim akcijama koje imaju za cilj jednu humanitarnu notu. Tako je, ovo je akcija gdje se humanitarno obilježava dan ružičaste vrpce, odnosno to je dan kad želimo podsjetiti sve žene koliko je važna prevencija raka dojke. Cijeli mjesec listopad je također posvećen raku dojke. Međutim, ova dva dana u cijeloj Hrvatskoj i veći dio Europe se obilježavaju, žene se podsjećaju kako napraviti samo pregled, da moraju obavezno ići na mamografiju, jer što ranije se rak dojke otkrije, to je on više izlječiv. Odnosno, danas je postao, kažu liječnici, čak i kronična bolest, ako se na vrijeme otkrije. Znači, mi ovom akcijom želimo skrenuti pažnju i javnosti, a osobito žena, da se što ranije počnemo sama pregledavati, odazivati na mamografije. Postoji taj nacionalni program gdje žene dobivaju poziv za mamografski pregled, međutim, to je za žene od 50. do 69. godine. Dakle, one dobiju datum, mjesto, vrijeme, sve kada dođu na pregled. Kako se rak dojke pojavljuje u sve ranijoj dobi, onda mi apeliramo na žene koje su mlađe od 50. da i one vode same računa o sebi, da se samo pregledavaju, da idu na kontrole mamografije. To se zove bazična mamografija koja je prva, znači što ranije, već negdje iza 40. godine, a one koje su imale u obitelji rak dojke, čak i ranije. Znači, akcent je na tome da se što prije otkrije rak dojke. Za samo pregled dojke dovoljno je gotovo 5 minuta. Tako dakle, to nije puno vremena u jednom danu ili tjednu kada uistinu možemo i trebamo posvetiti dakle, vrijeme sami za sebe kako bi u slučaju da se nešto, ne daj Bože, napipa, ipak potražili pomoć, a ne čekali da se to nekako i povećava ili da bude neka situacija kada već je puno gore nego kad su onaj prvi put napipale. Pa u biti cilj ovih akcija je da žene ako nešto napipaju, ako bilo što sumljaju, da odu što prije kod liječnika. Da se ne boje, jer što prije odu, lakše će se izliječiti i izliječit će se u stvari. Jer kad je već to u nekoj kasnoj fazi, onda je izlječenje daleko manje šanse, sve to. To sve liječnici govore, postoje statistika i sve to. Međutim, mi u udruzi ipak to na nekakav malo pristupačniji način razgovaramo o tome. Nemaju se žene bojati jer mi smo to prošle i znamo koliko je važno što prije otići kod liječnika. Uz samo pregled i mamografiju, tu je i ultrazvuk dojke koji nekako se kombinira. Jednu godinu ultrazvuk, druge godine mamografije, pa bi ispalo svake druge mamografije, ako je sve u redu. Iz vaših primjera možda što bi evo rekli, kakav je vaš bio susret sa vašom situacijom, na koji način ste vi otkrili i posumnjali da je neki problem nastao? Pa, ja sam osobno otkrila samo pregledom. Dakle, nisam bila, bila sam u onoj generaciji koja ne ide još na mamografije. Imala sam 40 i neku sitnu godinicu. Dakle, sama sam otkrila, otišla sam na vrijeme. Sve se je riješilo. Bila to je bila kao neka kvržica ili? Pa malo veća kvržica, malo, da. Ali ipak na relativno na vrijeme sve se je lijepo liječilo, malo duže liječenje je trajalo. Evo 11 godina već tu sam, pomažem ženama, zdrava, živim punim plućima. U neko vrijeme, pred 15-20 godina, žene su išle u mirovinu. Međutim, danas je to postala kronična bolest i žene se vraćaju na posao kao da ništa nije bilo. I jedino što je najvažnije, ako pričamo da je to kao kronična bolest, najvažnije i dalje uvijek se kontrolirati. Znači, bez obzira što mislite da ste izliječeni, morate se kontrolirati redovno. Gospođa Inka Miškulin je ujedno i psihologinja i psihoterapeut.
vi najbolje u biti onda i zbog svog primjera, ali inače znate što to žene u svojim glavama prolaze u onom trenutku kada doznaju za jednu takvu dijagnozu i što nakon. Naravno, bez podrške obitelji teško će se nositi time. Upravo to što ste rekli nije samo da prolaze u svojoj glavi, nego cijela obitelj ili neka bliska okolina je uključena upravo u taj neki prvi, ja bih rekla, susret sa dijagnozom i sa tom bolešću i sa onim što u stvari žene u tom trenutku muči, a to je nepoznanica što ih čeka u budućnosti. Ali i, kao što ste napomenuli, svojim vlastitim primjerom mi u udruzi i koje smo preboljele rak dojke pokazujemo da se to može i da je to samo jedna faza u životu. Naravno, najvažnije je otkriti to na vrijeme. Kad ste pitali za vlastito iskustvo, ja sam također samo pregledom to otkrila, jer sam bila vrlo, vrlo pozorna, imala sam u obitelji rak dojke. Međutim, ono što se danas događa sa tim povećanim, sve većim brojem žena koje su oboljele od raka dojke i sve mlađom dobi, treba nekako obratiti pažnju na to da žene koje nisu imale u obiteljski, nisu opterećene rakom dojke, svejedno nisu sigurne, da tako kažem, ne želim sijati strah, nego oprez, da se trebaju pregledavati i trebaju nekako voditi. Ja bih rekla da je to sad neka i osobna, gotovo na nivou higijene, osobna higijena, da se pregledavaju i da idu redovito na te preglede. To je danas izlječivo, medicina je nevjerojatno napredovala i ti tretmani i samo treba na vrijeme. Ono što žene često, malo se sad vraćam na taj moj neki psihološki dio, ometa u tom ranom kontroliranju, odlasku na kontrole, taj neki strah, puno puta sam to čula, bolje da ne znam ili da mi ne otkriju. Naravno da je to iracionalno, ali je strah iza toga. Međutim, naravno, ne otkrije se eventualno rak dojke zato što je neko išao na pregled, nego je otkrio na vrijeme jer je išao na pregled. Tako da nam je to ideja nekako potaknuti žene da se pregledavaju kako bi, jer onda preživljavanje i uživanje u životu i izlječenje stvarno gotovo sigurno kad je vrlo rano otkriven. Uvijek nekako govorimo o žene, no ipak moramo razmišljati da je i djeca, odnosno djevojke i djevojčice, čim počinju dobivati grudi, da već tada trebaju poznavati materiju, što bi se reklo, da. Dobro se upoznati, da znaju što je zdravo, odnosno ono kako bi rekli normalno, da bi prepoznali bilo kakvu anomaliju koja se eventualno pojavi. Dok se tuširate ili bilo što drugo, možda za početak, a kasnije ipak po pravilima koja i postoje u vašim uputama. Da, mislim, samo pregled nije na odmet, međutim nije jedina mjera. Nije zamjena za mamografiju i za ultrazvuk i za liječnika, koji radiologa koji može to puno bolje detektirati i prepoznati. Pa mislim da bi taj dio, upravo što ste rekli, mogla biti jedan od budućih nekih projekata da se o tome govori u toj ranijoj dobi. Iako su mladi ljudi nezainteresirani, naravno da jesu, potpuno je to razumljivo. I uvijek nekako nisu ljudi misle... Nisu onoma što da, bi se moglo dogoditi. Meni se to, da, mene se to ne tiče, ja to nemam obitelj ili nema interesa za to. Mislim da bismo ipak mogli senzibilizirati nekako te mlade djevojke da imaju to negdje u primislima da se počnu pregledavati. I nije bitno prilikom pregleda dojke samo dojku, već i ispod ruke. Jasno, da. I ja bih dodala samo još nešto. Dotaknuli smo se mladih žena i djevojaka. Nažalost, rekli ste da je sam mlađa dob. Da, ali i muškarci. I to dobar isto. Dio i muške populacije, nažalost, znači nije samo za žene rezervirana takva bolest. I dobar dio i muškaraca može dobiti rak dojke. Tako da u biti trebaju se i oni informirati. Znači da mogu prepoznati i kod svojih supruga, ali i kod sebe da mogu prepoznati nekakve rane simptome da odu kod liječnika. Moramo reći da u ovogodišnjoj akciji prikupljate sredstva za kupnju potrebne opreme KBC u Rijeke te za rad udruge NADA. Je li već nekako i koji aparat se želi nabaviti, odlučeno ili? Pa još nije odlučeno. U biti mi smo skupljali za nekakvu kemofotelju
Međutim, kako je ovih zadnje dvije godine zbog korone te akcije su bile nešto malo slabije i rijeđe, to još uvijek nismo skupili i nakon ove akcije ipak ćemo s njima sjesti i razgovarati, jer uvijek dođe nešto što je iznenada potrebnije. Tako da nismo sigurni da li će biti fotelja ili bilo je govora o nekom infuzatoru, mislim da se tako zove. Uglavnom, ono što je njima potrebnije, to ćemo ipak, jer oni rade s takvim pacijentima i oni najbolje znaju šta je u kojem trenutku najbitnije. Gdje ćete imati sve akcije, dakle, ova dva dana? Dakle, ja sam ponesla papirić da ne bi nekoga zaboravila. Zato je pitam. Tako je, da. U biti cijeli ovaj deveti mjesec mi smo iz udruge imali razno razna predavanja po okolnim gradovima i općinama. Imamo jako dobru suradnju, znači ne samo sa gradom i sa Primorsko-goranskom županijama, nego sa okolnim općinama, i onda držimo predavanja, znači o prevenciji raka dojke i psihološka predavanja povremeno kad dođu žene da im možemo nešto objasniti. Tako da, obzirom da imamo dobru suradnju, onda i oni isto se žele uključiti u naš rad, u te naše humanitarne akcije. Tako da, u biti, dobar dio tih gradova su se potrudili da akcija bude sutra, ne u subotu, nego sutra i kod njih. Znači, danas je već bila akcija u Delnicama. Oni su željeli danas jer imaju sajmeni dan. Tako da su oni pa već imali akciju. Ljudi koji tako je, tako imali. A sutra će biti, čitam da ne bi nekog zaboravila jer su zaista ljudi vrijedni i šteta je da nekoga preskočimo. Ako slučajno nije upisano, ispričavam se. Znači, sutra će biti u Brod Moravicama, u Bakru, u Crikvenici, Punat, Kraljevica, Novi Vinodolski, Čavle, Kostrena, Viškovo. Znači, kod njih će se moći kupiti ruže, odnosno humanitarna akcija će biti kod njih. A općina Baška, Jelenje i Matulje, oni su nam svojom donacijom se priključili akciji. Dakle, kao što vidite, gotovo cijela Primorsko-goranska županija se uključuje u te akcije i vrlo rado surađuju, jer oni jesu malo dalje od centra, baš zato im treba puno više razgovarati o prevenciji, treba ih poučiti i tako. I znači, na tim štandovima će biti, osim tih ruža, će biti i promotivni materijal da mogu uzeti, da mogu pročitati, da mogu pogledati i da na vrijeme reagiraju ako je potrebno. Ove dane se nose obično i ružičaste prpce, no važnije možda nositi ružičaste narukvice, kako bi nas malo češće podsjetile upravo na taj samo pregled. Imamo obje narukvice. To su narukvice koje smo mi u udruzi radili na našem projektu Ruke Nade. Na tom projektu zaista radimo svašta da se žene malo opuste, da razgovaraju, radi se i božićni ukrasi i uskršnji. Nije sve ružičasto. Da, bude i crveno i plavo i svakako. Ali ovo je jedna od ideja da se, znači, radili smo te narukvice, znači imaju mali privjesak u kojem je ružičasta vrpca, ali kada se ta narukvica kupi s donaciju, onda se odmah automatski dobije i kartončić, evo samo da pokažem za ženima ako to zanima, kartončić na kojem je opisan kako se radi samo pregled. Znači, to je isto jako bitno. Na jedan način oni pomažu udruzi jer su donirali kupnju narukvice, a na drugi način mi njima dajemo podsjetnik kako se napravi sam pregled. Imate i na internetu i svakdje se to može pogledati, ali ako je na nekakvom ogledalu u kuponi zakačeno ovako, sjetit će se ipak malo ranije. A ja mislim da je zgodan poklon za prijateljice. Da. Svim prijateljicama kupiti narukvice. Da. Jako lijepo i korisno, i slažem se s time, i svakako pozivamo sve da dođu na štand gdje će to moći, dakle, i nabaviti, a ujedno i pomoći vašoj humanitarnoj akciji. A nekako smo pri kraju, što bi poručili, evo, ženama kad, evo, dođu u jednu takvu situaciju, kad saznaju, prebole, operiraju se, kako nastaviti život dalje? Može to uvijek nekako pitanje koje često dobijete. Mislim, puno je tu pitanja. Evo, mi imamo i letak šta i kako se ponašati u tim situacijama, koji sam ja napisala u suradnji sa našim članicama. Kroz intervjue smo došli do toga šta je važno u tim trenucima. Pa ja bih preporučila da se jave nama. Mi imamo isto psihološku pomoć u našoj udruzi. Hrabro naprijed, budućnost je uvijek negdje, ta sjenka budućnosti, treba ju protegnuti i vidjeti da izlaz postoji, uvijek postoji rješenje.
Hvala što ste došli. Znam da nije lako s obzirom na organizaciju koja je dakle, pred vama za ova dva dana. Dakle, Dan ružičaste vrpce 1. i 2. listopada. Udruga žena operiranih dojki Nada Rijeka obilježit će dakle, nizom aktivnosti. Pa evo, svakako ih dođite posjetiti, nabavite svoje narukvice i naučite kako se samo pregledavati. Dakle, to nije samo, kako smo rekli, za žene, već i za vas muškarce, dakle za cijelu obitelj. Stoga je izuzetno važno i to doma napraviti kako treba da bi se na vrijeme, ako slučajno što postoji, otkrilo i na vrijeme riješilo kako ne bi bilo nekih neželjenih ishoda. Hvala vama na dolasku, a mi ćemo zahvaliti našim gledateljima što su bili ovih 45 minuta uz nas. Vidimo se ponovo sutra. Do tada, srčan pozdrav.